Kako očuvati sjećanje i ostati vitalan vremenu usprkos, saznaćemo u gradu Vrbovsko. A ko će nam najbolje predstaviti zbivanje u gradu Vrbovskom nego sam gradonačelnik gospodin Dražen Mufić. Poštovanje. Dobar dan i vama. Izvolite, znači predstavite nam zapravo što nam je danas imamo priliku vidjeti. Pa evo, danas se u gradu Vrbovskom održavaju 24. sportsko natjecanje branitelja Primorsko-goranske županije. Mi smo kao grad iznimno ponosni što smo mogli udovoljiti njihovom zahtjevu. Vidjeli ste danas da je ovdje bilo gotovo, da su bile gotovo sve udruge iz svih gradova i općina Primorsko-goranske županije. Veliki broj branitelja je prisutan ovdje. Meni je drago da su oni još uvijek organizirani jer su to ljudi najzaslužniji za stvaranje Hrvatske države. A isto tako je važno da se danas u Vrbovskom, barem je meni važno, odvija ovaj susret na dan Oružanih snaga Republike Hrvatske, ali i povodom 100. obljetnice rođenja prvog hrvatskog predsjednika doktora Tuđmana, koji je zajedno sa Hrvatskom vojskom i tadašnjim političkim vodstvom najzaslužniji za stvaranje Hrvatske države. I sa ovim igrama postavljam isto to se nauči svi mlađe generacije da održavaju i čuvaju to sjećanje. Naravno, evo vidite da kod posjeta branitelja dolaze i njihove obitelji zajedno sa njima. I ono što njih nikada, vidite, ne poremeti, a to je i najava lošeg vremena, pa evo oni hrabri imaju sreću da i danas evo imamo jako dobro vrijeme obzirom na najave koje su bile. I posebno mi je drago da se i ovaj naš trud koji smo mi dali da se susret održi, da neki način vrednuje i da će on zapravo proći u najboljem redu i da će branitelji moći održati sva svoja natjecanja koja su planirana. I neka se zabave svi najbolje što mogu. Evo, neka se svi zabave, a i već sam im rekao da se ugodno i dobro osjećaju u gradu Vrbovskom, a mi smo zapravo poduzeli sve da to tako i bude. Evo, gradonačelniče, hvala puno na svim informacijama i čestitke na ovoj divnoj organizaciji. Evo, hvala i vama. A s nama je predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Vrbovsko, gospodin Alen Glad. Poštovanje. Dobar dan. Evo, zamolio vas ako nam možete lijepo reći koliko se ljudi sve ovdje skupilo, od kuda su sve došli i šta je sve dostupno. Pa evo, danas imamo, znači, natjecanje, 24. natjecanje sportsko Udruge veterana Domovinskog rata podružnice Primorsko-goranske županije. Znači, to su svi ogranci, ima 22 ogranka u Primorsko-goranskoj županiji i imamo 11 sportova. A koji su sve sportovi, kako se sudjeluju? Sportovi su, znači, imamo streljaštvo, tenis veliki, imamo nogomet, boćanje, kuglanje, karte, pikado i šah. To je još nešto. Na kraju vjerujem dobitnici dobivaju neke pehare, nagrade. Svi sudionici imaju prvo i drugo i treće mjesto. Imamo pehare za prvo, drugo i treće mjesto i za najboljeg igrača. I sad me zanima me zapravo, pošto je to sve, hvala Bogu, pod okriljem i očuvanje i sjećanje jedne velike zapravo priče, koliko je to zapravo znači isto ljudima koji sudjeluju ovdje, koji su danas s nama tu? Pa to je jako puno za hrvatske branitelje, jer se na taj način se najviše... Ne viđamo se često i onda se godišnje jednom uvijek viđamo kod nekog ogranka. I tu se danas ovdje ima 700 sudionika. Tako da je vrlo značajno i za grad Vrbovsko i za nas branitelje. Evo, ovom prilikom bi se još jednom zahvalio našim pokroviteljima, a to je grad Vrbovsko, najvišem dijelu, i Primorsko-goranska županija, bez kojih ne bi mogli odraditi ove igre. Evo, ja vam želim svu sreću na ovim 24. igrama i neka budu 25. još veće i bolje. Hvala. A dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog viđira. Doviđenja.